Aleksandra Jurman, načelnik općine Kanfanar. Evo, 30 desetljeća je više od toga Jakovlja ovdje u Kanfanaru. Što je zapravo cilj manifestacije? Jakovlja je prije 32 godine sa ovog istog mjesta poslao apel da je nužno nešto učiniti da se spasi uzgoj istarskog vola i istarskog goveda uopće. Zato jer je zapravo pasmina bila pred izumiranjem. Danas sam uvjeren da smo i zahvaljujući Jakovlji napravili mnogo, ali još ne smijemo biti zadovoljni sa postignutim. Činjenica je da danas imamo više grla u Istri i samo goveda. Činjenica da danas ovdje možemo vidjeti 20 volova, bilo je godina kad je bilo samo 9 volova na smotri, jer ih naprosto u Istri više nije bilo, ali naš je zadatak i nadalje poticati ove vrijedne uzgajivače, ljude koji pružaju ljubav u uzgoju ove posebne životinje, jednog od najvećih sisavaca kopnenih u Europi, i vjerujem da ćemo općina Kanfanar, Istarska županija pa i Ministarstvo poljoprivrede dati si i nadalje truda da očuvamo ovog simbola Istre, da on i nadalje bude prisutan među nama, jer zahvaljujući upravo njemu kao radnom govedu istarski čovjek je opstao ovim prostorom. Koliko Istra trenutno raspolaže, s koliko primjeraka, što je možda konačni cilj? Što se tiče volova, kao kastrata istarskog goveda, danas imamo nešto preko 30 grla, za izložbene svrhe je to dovoljno, danas nažalost naravno nema potrebe za radnim govedom, tako da vol kao takav nema svoju ekonomsku funkciju za uzgoj, ali u smislu goveda, rasplodnih goveda, sigurno je cilj da toga bude što više. Kroz komercijalizaciju proizvoda na bazi mesa istarskog goveda je sigurno jedan od vidova kako poticati nove uzgajivače i postojeće na uzgoj, ali svakako treba pronalaziti i osmišljavati nove programe da bi uzgoj ovakve vrste koja ima posebne genetska obilježja, ali primjerice nije izdašna mlijekom ili neke, kao neke druge pasmine, da se uzgoj nastavi i da bude ljudi koji se time bave da imaju i neku ekonomsku zadovoljstvo. Da.